na dobro. Najkritičnije je u Hrvatskoj Kostajnici. Donosimo vam ekskluzivne snimke dronom u trenutku kada se jedna od kuća uz veliko klizište urušila. Uistinu, ovo je stravičan trenutak u kojem su domovi doslovno nestajali u minuti, a njihovi vlasnici jedva spasili živote. Uz odrone dio Kostajnice je pod nabujalom unom. Od ranih jutarnjih sati borba s vodom i u Karlovačkoj županiji, gdje su rijeke priprijetile kućama i prometnicama. Velik dio lokalnih cesta je zatvoren, a dio naselja odsječen. Do njih je danas pomoć pristizala čamcima i tako će biti i idućih dana. Izvanredno stanje se nastavlja, sve prate naše ekipe na terenu koje svjedoče novim urušavanjima domova. Užimo smo sada prvo u Hrvatskoj Kostajnici. Situaciju prati Boris Mišević. Borise, donosiš nam dramatične snimke s terena i vrlo potresne priče. Na svu sreću nema teže ozlijeđenih. Što se događa? 7 kuća u odronu ovdje u Hrvatskoj Kostajnici je potpuno uništeno. 15 ljudi koji su živjeli u tim kućama trenutno su u hotelu. 23 ljudi je evakuirano iz cijele ove ulice. Dakle, i one kuće koje su ostale čitave su evakuirane da se ne bi dogodio sličan scenarij. Ovo se dogodilo u trenutku dok je premijer Andrej Plenković ovdje imao sastanak sa gradonačelnikom Hrvatske Kostajnice. U tom trenutku kada je došla ta informacija da se kuće urušavaju, Plenković je zajedno sa ministrom obrane i sa svima nama, predstavnicima medija, došao ovdje i kada se penjao na to brdo, njegovi ljudi iz osiguranja čak su savjetovali svima nama da ne idemo jer je situacija bila prilično opasna. Čulo se kako pucaju kuće doslovno, osjetilo se kada smo stajali na tlu, osjetilo se zapravo koliko se tlo još uvijek miče. Predsjednik vlade je došao gore, provjerio je stanje, nitko nije ozlijeđen, naravno to je ta najbitnija informacija, Ana, koju si ti rekla na početku. No, ministar obrane Damir Krstičević, kada su svi se zapravo spustili, čovjek je i bio u ratu i vjerojatno i sam drukčije doživljava opasnost, otišao je gore i pomagao je jednoj gospođi koja je zadnja ostala u ovoj kući koja se inače srušila prije nekih sat vremena. Pomagao je toj gospođi da zapravo dođe na sigurno, a s njim je naravno bio i naš snimatelj Ivan Obertlik koji je to sve snimio i donosi vam ove ekskluzivne snimke spašavanja koje ćete upravo vidjeti. Imam problema, aj kad te mogu. Tate, nisam sigurno, to sve stoji. Polako. Ma pusti vi mene, nije meni ništa, ja sam i krave izvela, jedna i na njivi. Sam vi ajte polako dole, idemo se maknuti s ovog područja. A divan je čovjek? Tu je dole vani, goni auto. A stoka? Izvukla sam, evo mi ovaca u brdu. Stoje, a krave sam uspjela, kravu juncene i na njivi. Aj polako, gospođa, aj. Sam pasite preko ovo. Nemamo sat vremena. Evo, gdje je predsjednik? Dole. Ajde, ako ćete, evo, samo dole. Ovo da ja dolazim predsjednik ovaka ličnost. Ma ne, brini se, najmanji problem. Još sam ja niz brda ono što je sišlo, otrčala do štale i štala je srušena, izvukla krave i štale. Jedno krave na njivi, nema kud. Traktori su zatrpati, u sve drugo nije, drugo ništa. Nemam dokumenata, nemam lijekova. Ja sam 2 infarkta imala. Sad ćemo mi, vojska, premijer, župan, ministri. Hvala Bogu da nitko nije stradao. Onda ste i vi okej, onda su svi okej. Dok je golemo klizište rušilo kuće u Hrvatskoj Kostajnici, premijer je tamo sa suradnicima vodio stožer civilne zaštite. Odmah se uputio na lokaciju, što smo i vidjeli, i osobno svjedočio urušavanju kuća koje je trajalo i golemoj šteti. Prve reakcije mještana, premijera i ekskluzivne snimke dronom u prilog je sažao Josip Antolić. Prizori katastrofe u Hrvatskoj Kostajnici iz minute u minutu bili su sve gori. Komad po komad već načeta dvokatnica na kraju se sama od sebe potpuno urušila. Dok su se mještani niže i bliže Uni borili s poplavama, aktiviralo se golemo klizište 100-tinjak metara od kuća. Dio je djelomično, a dio potpuno uništen. Je li neko odlijeđen? Nije niko ozlijeđen, hvala Bogu, ali kažem vam strašno što, evo ja imam 73 godine, još to nisam nikad doživjela tako nešto da vidim. Ova je pukla i od ove ne može gledati ovo. Sve se od ove. Nije niko ništa Zatečen i šokiran. Tako bi se ukratko mogla opisati reakcija premijera do kojeg je vijest stigla dok je u Kostajnici trajao stožer civilne zaštite. Pa da, moram priznati da ovako nešto, evo, većina nas ovdje još nije vidjela, da se kao u filmu praktički u svega nekoliko minuta nestalo je nekoliko kuća, ceste, vidite 2
auta Hrvatske elektroprivrede koji su jutros došli popraviti vodove. Pa su ljudi evakuirani dalje. Kad su ceste počele pucati, mještani su jedni druge upozorili i udaljili se, pa nema žrtava ni ozlijeđenih. Materijalna je šteta golema. Hrvatska vlada će u suradnji sa gradom i sa županijom učiniti hitne i maksimalne napore da se svim ljudima koji su ostali bez svojih domova danas osigura i smještaj, a i da pomognemo u rekonstrukciji njihovih kuća. Ovo su zbilja izvanredne okolnosti. A samo koji kilometar dalje cijelog je jutra trajala borba s nabujelom ulja. Pomagala je i vojska i policija. Crveni križ nosio je namirnice. Kompletno nam je voda ušla u kuću. Već smo 48 sati na nogama u komadu, puljamo maksimalno, međutim ništa. Zeći nasip je prenizak da bi mogao uopće to držati išta. Pumpa radi sve vrijeme, ali ni to nije dovoljno, tako da sad koliko nas naše snage drže, to je to. U društvu potpredsjednika vlade Damira Krstičevića premijer je potopljen u Kostajnicu i mjesta u blizini obišao i helikopterom. Jedina dobra vijest danas je da Una stoji na 455 cm. Svaka veća kiša, odron i veliki snijeg je bio ove godine i uvijek je neki strah. Nemamo nasipa, nemamo ništa. Borimo se sami. Na snazi su i dalje izvanredne mjere obrane od poplava, no u Hrvatskoj se Kostajnici sada sa strepnjom gleda i u rijeku i u brdo.